Dobar dan. Mi smo Narodni radio. Dobar dan. Dugi niz godina bili smo broj 1 u državi. Međutim, malo smo se uljenili i... katastrofa. Međutim, stvorili smo novi zadatak. Rebranding Narodnog radija, koji će Narodni radio dovesti tamo gdje i pripada. Na vrh! Na vrh! Na vrh! Ok, promijenili smo pristup. Promijenili smo i neke ljude. Još stigneš odustati? Nema odustajanja, samo hrabro prema dole. Ja sam siguran da ovo nikad u životu neću napraviti, ali ovo samo pokazuje koliko sam odan projektu Narodnog radija. Skočio sam i u zraku sam vikao najbolja domaća glazba. Stvarno, moraš biti ozbiljno opaljen da se baciš dole, no to meni očigledno nikad nije bio problem. Promijenili smo i program. Pa pogledaj to ovu ljepoticu. Narodni radio. Promijenili smo glazbu. Obećaj mi da smo život ti i ja. Ostani ovu noć kad svi mi prijete. I reci da će ovog puta biti sve što želim ja. Blago onom ko te stvorili smo novi audio imidž Narodnog radija. Proći kroz skalu, krenuti šorom, mahnuti valu, gdje ti sa zorom, udahnuti miris košenog cijena, zavoljeti život iz toga trena. Čovječ, tradicionalni zvuk susreće modernu produkciju. Promijenili smo sve. Rezultat. Pogledajte samo ove brojke. I pitate me jesmo uspjeli? Vidimo se. Ne, čujemo se. Ma dobro, zapravo ne treba. A vidimo.